Evo, ja ću prvi. Evo, danas sa ministrom graditeljstva Bačićem smo obišli nekoliko lokacija vezanih za postpotresnu obnovu. Znate da se ovaj tjedan će biti u saborskoj raspravi uskoro, a vjerujem i glasanje isto tako novog zakona o obnovi, odnosno izmjena zakona o obnovi. Obišli smo tri lokacije, jedna lokacija je bila vezana uz obnovu obiteljskih kuća, odnosno samo obnovu. Tamo smo popričali sa građanima koji imaju u nekoj fazi obnove svojih privatnih obiteljskih kuća. Podsjetili smo jednu lokaciju gdje je završila samo obnova obiteljske kuće i ono što, zašto je završila, zato što je građanin imao osiguran novac u što je trebalo da krene od to i izvođači su dosta brzo završili radove u samo mjesec i pol prije roka i sad se čeka isplata fonda od nekoliko dana gdje će to biti riješeno. Međutim, kuća pored je imala, nažalost, nesreću da nisu im mogli naći sredstva svoje ušteđenje da krenu u samu obnovu, nego su čekali organiziranu obnovu i upravo to je ono što će se sad novim zakonom promijeniti. Da više se neće, da će se poticati bolje i više samo obnove na način da se unaprijed osigura novac od strane države prvenstveno, a onda i grada. Grad se financira sa 20% obnovu privatnog grada, država 80%. I to je ono što ja mislim da je ključna novina u novom zakonu koju apsolutno pozdravljam, jer evo i na terenu danas, kad sam razgovarao sa građanima, oni su rekli da je to ključna stvar. Da su imali osiguran novac unaprijed, krenuli bi u samu obnovu i ne bi čekali organiziranu obnovu i onda bi, vjerujem, puno više imali objekata koji su obnovili. I unutar bloka, čime to sve postaje kompleksnije. Međutim, evo, tu isto tako rado vidimo u nekom dobrom smjeru i vjerujem da će takve više stambene zgrade biti sve više i više. Mi to vidimo najbolje prilikom situacije gdje grad Zagreb treba osigurati privremenu regulaciju prometa. Treća lokacija gdje smo danas, gdje smo sada ovdje, jest vezana uz bivšu hotelijersku ugostiteljsku školu. To je jedna od školskih zgrada koje idu u cjelovitu obnovu. Kao što znate, grad Zagreb je završio sanaciju i cjelovitu obnovu svih osnovnih škola. Ostale su srednje škole. Ovo je bila hotelijersko-ugostiteljska škola koju smo u međuvremenu, isto tako koristeći novac iz Fonda solidarnosti, smjestili u sklopu kompleksa učeničkog doma i tamo je ona našla se na novoj lokaciji, a na ovu lokaciju su planovi da dođe glazbena škola Blagoje Bersa. Tako da nam ostaju još nekoliko najtežih zgrada za cjelovitu obnovu, znači to je konstrukcijska obnova plus fasade, plus oprema, plus energetska obnova i to je ono što je gradu Zagrebu ostalo, ajmo reći, za kraj.